Kod nas su još uvijek rijetke online trgovine koje prodaju glazbu u MP3 formatu. Uglavnom nude domaće izvođače. Pokušali smo kupiti glazbu u jednoj takvoj trgovini, evo kako je završilo. Digitalno piratstvo kod nas je na iznimno visokoj razini, a još uvijek su rijetki oni koji kršenje autorskih prava shvaćaju ozbiljno. Skinuti pjesmu s interneta danas je uobičajeno, ne razmišljajući pritom da je to krađa. S druge strane, iz Hrvatske kupiti popularnu stranu glazbu je prilično nemoguće. Ali kada se radi o domaćim izvođačima, priča više nije tako crna. Posljednjih 5 godina na web adresi cedeterija.hr može se kupiti glazba u digitalnom obliku. Trenutno je ona dostupna isključivo u MP3 formatu. Nismo još prešli na ove neke lossless formate bez gubitaka kao što su Wave ili Flat ili ne znam, Ape. Ali intenzivno radimo na redizajnu stranice, pa smo mislili i to uklopiti za one korisnike koji možda žele digitalno kupiti punu kvalitetu, a ne žele fizički CDS, a isto. U svijetu se Wave format više naplaćuje zbog prometa. CD-terija u vlasništvu Aquarius Recordsa, te kada se suoči s prvim narudžbama takvih formata, moći će vidjeti koliko je postavljanje takvih formata zahtjevnije i hoće li cijena biti veća od MP3 formata. No prema trenutnim razmišljanjima, cijena bi mogla ostati ista. Da biste kupili glazbu u MP3 formatu na CD-teriji, prije svega je potrebno registrirati se. Nakon procesa registracije koji zahtjeva uobičajene podatke, izabire se glazba i format, CD ili MP3. Plaćanje ide isključivo kreditnim karticama, što je isto za 2010. kad se mobilnom telefonijom može puno toga srediti. To malo zvuči zastarjelo, plus možda najpotencijalniji kupci, a to su oni maloljetni, nemaju kreditne kartice, pa i to pokušavamo nekako izbjeći. Ali za sada, znači, MP3-evi se kupuju isključivo kreditnim karticama. Korisnik ostavi podatke, ostavi broj kreditne, dobije linkove nazad. Ako nešto ne valja, javi nam. Ako sve valja i skine i mi vidimo da je on skinuo i da nije se javio na nekih problema, mi ga tek tada teretimo i skinemo iznos koji nam je ostavio. I sami smo pokušali kupiti MP3-ce sa CD-terija. Odabrane su bile 3 pjesme, preusmjereni smo na PayWay i dobili potvrdu da su sredstva na kartici rezervirana za iznos na CD-teriji. Linkovi nisu stigli, a 7 dana nakon narudžbe PayWay javlja da su sredstva otkazana. Zbog greške na serveru, narudžba do CD-terije nikad nije došla. A ako vam se dogodi slično, evo što učiniti. Mi smo jako nesretni da je do toga došlo, ali je super indikator. Znači, stvarno ovaj sustav nije bez mana, treba ga unaprijediti. Prvo je definitivno zvanje nas. Drugo je ono, sigurno treba provjeriti možda sa kartičnom svojom kućom da nije neko skidao nekakav iznos, da niste upali na neke lažne stranice. No, želimo li se zbilja boriti protiv piratstva, hitno se treba nešto poduzeti. Nekoliko je ideja u diskografskoj udruzi i ZAMP-u. Jedan način je da se stvarno temeljito i ono oštro krene na kažnjavanje onih koji postavljaju piratske materijale, ali to obično dovodi do bijesa krajnjih korisnika, jer oni su se već navikli da ukucavanjem imena nečijeg na Google, da na prvoj stranici odmah dobiju hrpu linkova za skinut. Ideja koja bi bila puno korektnija, ali zahtijeva malo, rekao bih, i politike, je da svi korisnici, u stvari svu glazbu na nekom dogovorenom serveru, nazovimo ga hrvatski server, svu glazbu dobe besplatno, samim time što pristupaju glazbi sa hrvatskih IP adresa. Hrvatske IP adrese su naravno hrvatski provideri interneta, koji bi onda mogli i nama javljati točno koje stvari su koliko puta skinute i oni bi u stvari nama podmirili trošak skidanja glazbe i prava, a dok bi krajnji korisnik sve dobivao besplatno, a u stvari bi to plaćao samom svojom pretplatom tom provideru. Odluče li se domaći operateri i uđu u ovakav dogovor sa diskografskom zajednicom, moći ćemo se hvaliti kako imamo najbolje riješeno pitanje skidanja domaće glazbe legalno putem interneta.